Ewka o frędzie, zabawa brawa, U je za uwiek tu, E nie za nikat, tu żany city, Umaru susetni swi. F je za frku, koju di ziemia, U je za udryga, Ne je za nogo, nekog prokiri, Umaru... Plankton, to ti uopće nije zabava. Moraš pjevati ovako. Ewka o frędzie, zabawa brawa. Nikad! To ti je meni kretenski. Daj, pomoći ću ti. F kao friend je zabava brava, U je za uvijek tu. N je za nikad, tuža nisi ti. U moru su sretni svi. Čekaj, ne razumijem sad ovo. Sad sam se nekako rastopio oko srca. Ja da prestanemo, a? Ne, tako bi se i trebao osjećati. Drago mi je, ajmo još jednom. Okej. F je za fora, kada smo skupa, U je za uvijek sretni, N je za nikad, tuža nemoj bit, jer friendovi to smo mi.